Pozdrav ljubitelji knjiga. Dok se jedan dio naših sugrađana brčka na prelijepom Jadranu, veliki dio naših sugrađana se vratio u Zagreb i prionio svakodnevnim obvezama. Kao i svakog mjeseca, ja nastavljam dalje sa svojom kolumnom pod nazivom Pričam priču o priči. Prokletstvo Palmisana je snažna, vrlo emotivno nabijena, nadahnjujuća priča koja govori o teškim ratnim vremenima i pokušajima opstanka, preživljavanja, uzaludnih žrtvi, beznađa, vlastitih pobjeda i poraza. Ovaj roman smješten je na jugu Italije u Puli u peti čizme u vrijeme Prvog svjetskog rata. Radnja je ispripovjedana retrospektivno u trećoj osobi. Započinje na jugu Italije u jednom tipičnom za Apuliju selu. Poznatom po visokim ljetnim temperaturama bez daška, vjetra. Stanovnici sela Belorotondo zatvorili su se u svoje kuće i čekaju da omara popusti kako bi selo opet oživjelo glasnim zvukovima, cike djece, laveži pasa, tipičnim glasnim talijanskim glasovima. Jedan bračni par zaustavlja se u ovo selo tražeći nešto. Po najvećem zvizdanu, ljepljivi i umorni hodaju sve dok ne naiđu na trg. Naravno, u selu nigdje ne žive duše. Samo na trgu jedan starac klonuo na klupi kao da uopće ne diše. I pored njega jedan pas koji nije podigao ni glavu kako bi odmjerio tešljake. Zaustavljali su se pored dva spomenika nasred trga, spomenicima žrtava rata, prvoga i drugoga. Zaprepašteni gledaju kako više od polovice imena pripada jednoj obitelji, Palmisano. Na spomeniku je 21 ime iz obitelji Palmisano. Onaj usnuli starac se budi i počinje ispripovijedati sagu o prokletstvu Palmisano. Radnja se vraća u prošlost u doba Velikog rata, Prvog svjetskog, i doznajemo sve redom o pogibelji svih članova obitelji Palmisano. Sve do posljednjeg Viteo Ronce, za kojeg ne bismo ni slutili da će umreti bizarnom smrću posljednjeg dana rata, kada je sve bilo praktički gotovo. Poginuo od snajperskog metka, spašavajući svog prijatelja i ratnog druga, koji je prvi pao pogođen snajperom i bio bi ostavljen i zaboravljen da nije bilo Viteo Ronce, koji je radije ušao u pogibelj da dostojno pokupi tijelo svog prijatelja, nego da spasi sebe i ostavi tijelo da trune. I tako je on zaradio više metaka i umro u teškim mukama i bolovima polagano, mučeći se na rukama mršavog vojnika i druga iz istog sela. Netom prije te strašne pogibelji posljednjeg dana rata, mladići Viteo Ronce Palmisano i Antonio Convertini dobili su pismeni dopust od jedan dana kako bi se odmorili i predahnuli od ratnih užasa. Tako reći, rat je bio na koncu. Vratili su se u svoje selo, provodili svaki mogući slobodni trenutak između rada na poljima sa svojim ženama, nadoknađujući sve one nježnosti i ljepote kojim je zloglasno i strašno vrijeme rata oduzelo.
sve nježnosti, zagrljaje, strasti, iz koje će se kasnije roditi dva života koja nikada neće poznati njihove začetnike, svoje očeve. Donata je udovica Vitelronce Palmisana, a Francesca udovica Antonija Convertinija. Obje u isto vrijeme ostaju trudne, iako sretne, Donatu je moralo to prokletstvo. I što ako se rodi sin, te nagovori Francescu da će kad dođe trenutak ona podići obje djece kao svoje. I tako je bilo. Udovice su rodile na isti dan. Donata, prema svojim očekivanjima sina, kojem je nadjenula ime Vit Antonio, a Francesca čer Giovanni. Pred cijelim svijetom djeca su bila Francescini blizanci, a Donati je pripala uloga Cije. Kad su blizanci navršili 5 godina, Francesca umire i oporukom ostavlja djecu Donati. A imućna obitelj njezina muža vraća sve posjede kako se ne bi miješali u sve odluke oko djece. Najveću ulogu u tom tajnom dogovoru oko podrijetla Vit Antonija, koji je odgajan kao Convertini, a ne Palmisano, odigrat će Nona i Madame Bellorotonda Convertini. Madame Bellorotonda glava je obitelji Convertini. Uspješno vodi posao pilane, profinjena, pametna, inteligentna, uspjet će nadoknaditi svojim unicima teške dane i trenutke, odgajajući ih strože, ali u neizmjernoj ljubavi. Biće im i pomoć i podrška. Obitelj Convertini nisu naročito i sjajnog duha kao Vit Antonio i Giovanni. Suprotno tome, vlasnička obitelj koja nema dovoljno empatije prema svojim radnicima. Bahata obitelj koja misli da je svaki nadređeni. Nije ni čudo što će postati simpatizeri nacista i fašista. I što će jedan mali kukavan bratić Vit Antonio i Giovanni postati ratno čudovište. Franco, Vit Antonio i Giovanni bratić, oduvijek je bio slabiji, ali odgajan u vlastelinskoj obitelji gdje slabosti nije valjalo pokazivati. Stoga je svoj kukavičluk zatomljavao i rastao u njemu. Čudovište se hranilo, koje je zapravo bilo željno tople riječi, podrške i ljubavi. Crni vitez, kako je sam sebe volio nazivati, bio je nesposoban za dobrotu i uživao je u ljudskim patnjama i nevoljama. Uživao izazivajući i hranio se tuđim mukama. Taj bezazlani dječak bit će odgovoran za mnoga ljudska stradanja. Kako su Vit Antonija i Giovanna rasli, tako su se čudno osjećali jedan kraj drugoga. Išli su u internat, najbolje škole, kasnije na fakultete, ali oduvijek su se snažno privlačili. Bili su i veliki patrioti, jako pravični, nisu mogli podnositi nepravde i ljudske patnje. Pridružili su se i oni drugom svjetskom ratu i svatko je svojih uvjerenja dao veliki doprinos tome. Ne možeš pobjeći od svojih gena i od svoje sudbine, ma kako se skrivao. Za svakoga je određena neka uloga i prije ili kasnije ona nas opusne. Krv se uzbrkava, brže kola, srce jače tuče, domovina zove, sloboda, pravice, sve ono što je nasilu oduzeto. Svi osmjesi, sva nadanja, sve ljepote svijeta, polje maslenika, nestaju strahotama rata, paležu, bombardiranju, sirovim ubojstvima, tragovima krvi. Nema nade u bolje sutra. Zločini se pojačavaju, neprijatelje sve više, opsjedaju grad i s morske, kopnene i zračne strane. Gotovo nema života, a onda stupa na pomolu još jedna katastrofa. Izdaja, najveća od Pearl Harbora, američki brod John Heavy, bombardiranje barija i eksplozija broda s kemijskim oružjem. Mnogo, mnogo uzaludnih žrtava i života je odneseno. Borci svakoj svojih uvjerenja više ne vjeruju pravdu, u Boga, u bolje sutra. Tisuće nevinih smrtno su stradili u mukama samo udišući zrak. Pokušala sam barem djelomično prenijeti jake emocije i predočiti ovaj povijesni roman kao djelo koje je itekako vrijedno čitanja. Obiteljska saga o opstanku, o borbi podrijetla i gena, o suprotstavljanju sudbini, roman koji pomiče granice o svemu što smo do sad znali o Drugom svjetskom ratu. Sve to naravno začinjeno lijepom, snažnom, obiteljskom i ljubavnom pričom. Rafael Nadal, Prokletstvo Palmisana.